Dame i gospodo, uputila sam zahtjev predsjedniku Hrvatskog sabora da se, i to pod hitno, zaključkom obveže Vlada da podnese izvješće o izgubljenoj arbitraži s MOL-om te o aktualnoj arbitraži koja se vodi u Washingtonu po tužbi Ivice Todorića. Dakle, jučer je Visoki kazneni sud odbacio vještačenje koje je naručio tadašnji glavni državni odvjetnik Dinko Cvitan i to od KPMG-a Poljska, a navodno se cijela optužnica tzv. slučaja Veliki Agrokor temelji na tom vještačenju. Prije pak 7 dana Međunarodni arbitražni sud u Washingtonu prihvatio je tužbu, to jest proglasio se nadležnim za tužbu koju je podnio Ivica Todorić preko svojih nizozemskih tvrtki. Cijeli slučaj Agrokor, to jest ponašanje Vlade i pravosudnih tijela, ali i medija, te same strukture oko Ivica Todorića ne mogu se nazvati pravosudno-gospodarskim slučajem, već je ovo scenarij za loš mafijaški film. Vlada se ne ponaša kao Vlada jedne demokratske suverene države, već se ponaša kao jedna od strana u međulopovskim obračunima. Javno objavljene informacije o događanjima tijekom donošenja Lex Agrokora, u kojima je primjerice kompromitirana, skandalozna i po svim mjerilima korumpirana Martina Dalić, odlazila k Todoriću, kao i Zdravko Marić, te su dogovarali predaju Agrokora, pritom obećavajući Todoriću zaštitu od kaznenog progona, njemu i njegovoj strukturi, te da mu neće oduzimati imovinu koju je stekao nelegalno, dokaz su da je hrvatski pravni poredak stavljen u službu korumpiranih moćnika protivno zakonima i interesima hrvatskih građana. Todorić živi u svom dvorcu koji ima građevinsku dozvolu za hotel. Kao što znamo, u hotel možete slobodno pristupiti, a u Todorićev dvorac s pozlačenom ogradom ne možete pristupiti. Sagradio ga je kao poslovni objekt, dobivajući za njega povrat PDV-a, a koristi ga kao privatni obiteljski dom. Postavljam pitanje, kako je ovo moguće u Hrvatskoj koja je članica Europske unije, u kojoj bi svi morali biti jednaki pred zakonom? Potpuno je jasno da je Todorić predvodnik jednog dijela te duboke kriminalne države, a Plenković i Dalić predvodnici drugog dijela te duboke kriminalne države. Ukratko, jedna kriminalna skupina oko Plenkovića, PPD-a i Martine Dalić otela je drugoj skupini kriminalnog miljea Todoriću Agrokor. I ovdje valja podsjetiti da svi oni koji se hvale da je tobože Todorićev Agrokor nešto izgradio, sagradio ili proizvodio, ili su neuki ili se prave slijepi. Todorić je uz pomoć svojih političkih zaštitnika uništio hrvatsko selo i poljoprivrednu proizvodnju kako bi mogao uvozom brzo i nadprosječno zarađivati. Jer da podsjetim sve te zagovaratelje Ivice Todorića, nije Todorić izmislio ni sol, ni ulje, ni sladoled, a ni jamničku mineralnu vodu. Sve je to postojalo prije Todorića, a da nije bilo Todorića, Hrvatska bi imala peterostruko proizvodnju poljoprivrednih proizvoda i ne bi uvozila hranu, već bi ju izvozila. Jer svaki monopol jest uništavanje tržišta i razvoja te koristi isključivo monopolistima, a šteti gospodarstvu i građanima. Nažalost, Todorića je naslijedila skupina Borg kojom dominira Plenković, saveznik i poslovni partner Pavla Vujnovca, koji na najbrutalniji i na najprimitivniji način upravlja Fortenovom, pljačkajući, na primjer, Konzum, kao u slučaju trgovačkog centra u Vukovarskoj ulici u Zagrebu ili uništavajući proizvodnju krumpira u Međimurju, kako bi se uvozili francuski i nizozemski krumpiri. U navedenom zaključku zatražila sam izvješće o izgubljenim arbitražama s MOL-om u Washingtonu i Ženevi, s obzirom na to da te arbitraže dokazuju kako Plenkovićeva Vlada pred arbitražnim sudovima, tobože braneći hrvatske interese, u biti sustavno nanosi štetu Hrvatskoj državi. Jer potpuno je jasno da kad izgubite jedan tako velik proces kao što je arbitraža u Washingtonu, onda se po službenoj dužnosti mora utvrditi koji je razlog za taj gubitak. U slučaju arbitraže u Washingtonu Plenković nije dopustio da se utvrde krivci tog spora, koji je Hrvatska platila gotovo 250 milijuna eura. Jer bi se u tom slučaju utvrdila odgovornost Ivana Vrdoljaka, koji jest stvarni uzročnik stvaranja Vujnovčevog kriminalnog imperija. A s obzirom na to da je Plenković izravno upleten u kriminal PPD-a, njegova Vlada blokira demokratski i ustavni poredak Republike Hrvatske kako bi se kriminal, u koji je sam upleten, zaštitio. A to što hrvatski građani postaju sve siromašniji i što se sustav Republike Hrvatske raspada,
To Plenkovića i njegove pomagače ne zanima. Ali vratimo se na aktualni slučaj Todorićeve tužbe, kojim hrvatskim poreznim obveznicima prijeti najveća pljačka od uspostave Hrvatske države. Ovdje podsjećam na presudu Arbitražnog suda iz Ženeve, koji je rekao da je sudac Turudić pristran, a da USKOK montira dokaze. Dakle, u državi u kojoj pravosuđe ne funkcionira, svatko tko dokaže da je žrtva tog sustava u međunarodnim okvirima dobiva zadovoljštinu. Dakle, Plenković skupa s korumpiranim strukturama u pravosuđu stvara preduvjete Todoriću da dobije tužbu u Washingtonu i to na način da DORH nije podigao optužnice koje je morao podići protiv Todorića, a one optužnice koje je podigao vodi na način da se Todorića oslobodi krivnje. Jer u potpunosti je nedvojbeno da je Todorić putem svojih poslovnih partnera lažirao dokumente, kao što je takozvani slučaj mjenice u kojem je riječ o 2 milijarde i 300 milijuna eura. I upravo u tom slučaju se u potpunosti razobličuju i Plenkovićeve i Todorićeve laži koji tvrde da slučaj Agrokor nije koštao porezne obveznike. To je čista laž, jer upravo kroz slučaj mjenice niz tih tvrtki prolazio je predstečajne nagodbe u kojima su se po tom kriminalnom zakonu koji se zove predstečajni zakon opraštale na stotine milijuna eura, a koji jesu izravna šteta hrvatskom proračunu, to jest hrvatskim poreznim obveznicima. Da su tijela hrvatske vlasti te hrvatske pravosudne institucije djelovale u skladu s hrvatskim zakonima, onda bi Ivica Todorić bio u istražnom zatvoru zbog manipulacija i manipuliranja bilancama koji je dokazala međunarodna rejting agencija Moody's, kao što je to slučaj s predsjednikom uprave Wirecarda Markusom Brownom. Brown je upravo zbog manipuliranja bilancama već 4. godinu u istražnom zatvoru u Münchenu. Ali hrvatski problem je što su pojedinci iz DORH-a i sudstva bili u poslovnim, netransparentnim i korumpiranim odnosima sa strukturama oko Todorića. Zašto Todorić nije optužen zbog dokazanog manipuliranja bilancama? Ili zašto nije ovršen zbog duga od 200 milijuna kuna za otok Smokvicu? Kada običan građanin ima porezni dug, biva ovršen i oduzima mu se imovina. Dakle, za obične ljude se zakon primjenjuje revno i reći ću brutalno, ali za Todorića, Vujnovca ili Martinu Dalić zakoni ne postoje. Dame i gospodo, nedvojbeno svjedočimo da tijela hrvatske državne vlasti stvaraju preduvjete da Ivica Todorić dobije milijarde eura od hrvatskih poreznih obveznika. Todorić nikada ne bi nastao da je Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja radila svoj posao. I ovdje ću vas podsjetiti da je suprug ravnateljice Agencije za zaštitu tržišnog natjecanja, Olgice Spevec, Davorin, bio na platnom popisu Todorića, a već sam spomenula da je i sin glavnog državnog odvjetnika Cvitana bio na njegovom platnom popisu, kao i niz članova obitelji političkih i pravosudnih dužnosnika. Ovom pokušaju epske pljačke u kojoj Todorić glumi žrtvu, a Plenkovićeva vlada, koja je u dosluhu s njim, mu daje materijale da bi mogao glumiti žrtvu, moraju se suprotstaviti svi demokratski misleći ljudi u našoj domovini. Mediji prikazuju odluku Visokog kaznenog suda kao da je riječ o nekom neovisnom, vjerodostojnom tijelu pravosudne vlasti koje poštuje zakone i etičke principe. Dopustite mi da kao hrvatska državljanka, kao zastupnica u Hrvatskom saboru, ali i kao europejka, socijalizirana u stabilnim europskim okvirima, jasno i nedvosmisleno kažem: u Hrvatskoj nemamo pravosuđe, već imamo pravosudne uzurpatore koji štite moćnike, koji su kreirali stanje u kojem su zakoni rastezivi kao žvakaća guma i u kojem su moćnici uvijek u pravu, a obični građanin uvijek u krivu. Europski je standard, a Hrvatska jest članica Europske unije, da je pravosuđe neutralni prostor u kojemu i najsiromašniji akter, ukoliko je u pravu, može pobijediti i najbogatijeg i najmoćnijeg ako je u krivu. Upravo je to u Hrvatskoj onemogućeno. Ovom dogovoru Todorićevih i Plenkovićevih struktura da putem međunarodne arbitraže izvrše još jednu pljačku nad hrvatskim građanima valja se svim sredstvima oduprijeti. Upravo iz razloga neviđenih zlouporaba najavljujem danas iz Hrvatskog sabora da ću u sljedeća 2 tjedna podnijeti zahtjev za suspenzijom i stegovnim postupcima nekolicine sudaca.
jer ne postoji ni jedan zakon, ni pravilo u Hrvatskoj koji sucima daje pravo kršiti zakon, ignorirati činjenice koje su dokumentirane i primati mito. Sudac koji krši zakon čini višestruki prijestup, veći nego kada to čini obični neuki građanin. Hrvatska država i svi hrvatski građani danas su ugroženi nepoštivanjem zakona i općim pravnim neredom. I s ovog mjesta najavljujem opći otpor lopovluku i zlouporabama i neću prezati, naglašavam, spremna sam pozvati sve hrvatske građane na javni prosvjed kako bismo zaustavili ovaj potpuno poludjeli lopovluk kojemu upravo svjedočimo u slučaju Agrokor. Ukoliko Jandroković i vladajuća većina odbiju ovaj zaključak, potvrdit će da su izravno upleteni u namjernu pljačku hrvatskih građana skupa s Ivicom Todorićem. Mislite da će netko za ovo odgovarati ili će svi sa sebe, pa kad govorimo prvo o DORH-u, pa onda i o političkoj nekakvoj odgovornosti, ili će svi sa sebe otkloniti tu krizu? Oni za sobom ne ostavljaju dokaze, oni ostavljaju brazde dokaza. Ovo čemu mi svjedočimo u Hrvatskoj je neviđeno, ja ne znam kako je u ostatku svijeta, ali za Europsku uniju znam da nigdje ovako stanje nije nikada bilo moguće, niti je danas moguće. Dakle, naravno da će odgovarati. To i jest političko djelovanje koje predvodim ovdje u Saboru i za koji se zalaže odlučnost i pravednost. Vladavina prava. Oni se boje pravnog poretka, funkcionalnog, kao vrag tamjana. Jer svaki red njih vodi u najmanju ruku s pozicije, ali vrlo vjerojatno i u zatvor. Da, odgovarat će, počevši od DORH-a, preko sudstva, do političkih aktera i moćnika u sjeni koji su njihovi kooperanti.